Sabina, pogledaj one osobe, jako su čudne. Istokara nam žele nešto loše učiniti. Možda su oni krivi za smrt naših roditelja. Stani. Pa jesu to oni, to su vještica Margareta i vještac Abraham. Ovo je ta trava za naš čarobni napitak Underzo. Misliš da će nam biti dovoljno? Naravno, treba i na male količine. Eno one djece. Tu je taj par koji su nam pokušali uništiti magiju. Ajmo ih uništiti. Idemo. Izgledaju kao da kreću prema nama. Šta ćemo sad? Bježimo! Gdje smo mi? Ne znam. E, možeš nam pomoć? Naravno. Šta treba? Gdje smo mi? Čudje se nalazimo, pa na grbavici. Kako? Ne znam. I zašto ste tako obučeni? Pa ovako se svi normalno oblače. Jeste, ali prije 100 godina. Pa koja je godina? Pa 2017. To znači mi smo u budućnosti. Kakva budućnost? Čekaj, znam. Možda ima veze s vještcom i vještcem. S kime? S vještcom i vještcem. Oni su ubili naše roditelje dok su se borili s njima. Vjerovatno su nas teleportovali u budućnost. Čekaj, jel vi to meni neku bajku pričate? Ne, ovo nije bajka. Molim te, možeš li nam pomoć? Trebamo se vratiti u naše vrijeme. Pa, imam jednu prijateljicu koja se bavi tim istraživanjima. Mislim da nam ona može pomoći. Yes! Idemo. Ćao, Amra. Treba nam tvoja pomoć. Ćao. Ko su ti ovi? Pa to su moji prijatelji koji su iz prošlosti teleportovani u budućnost. Molim? Moraš nam pomoć da nađemo vještice i vještca. Zbog njih smo ovdje. Naravno. Samo mi trebaju njihova imena. To su vještac Abraham i vještica Margareta. Opa, to mi je već poznato. Šta je ovo? Ne znam, ali iskreno je jako čudno. Čekaj, pa uopšte nisu daleko. Možemo odmah do njih ako želite. Idemo. Henry! Biću. Uzeli sam što piće, šta ćemo sad? Recite nam magičnu riječ da se vratimo u naše vrijeme. Inače ćemo vam slomiti što piće. Ako im ne kažemo čarobnu riječ, naša magija će biti uništena. Okej, okay, kako god. Čarobna riječ je Excelsior. Excelsior. Gdje su? Kući su. Šta se sad desilo? Ma sigurno je bio samo san. Kući smo.